smatrali da ste primjereno plaćeni za funkciju koju obnašate? Što smatrate primjerenim? Što vi smatrate primjerenim? Pa recimo Slovenci koji su razvijeni od Hrvatske imaju još manje plaće. Ne biste vjerovali, ali njihova predsjednica, kad sam zadnji put razgovarao s njom o tome, a rijetko razgovaram o tome, razgovarao sam jednom iz Pakorom i ostao sam šokiran. Iznenađen kako ste, još niže nego u Hrvatskoj, niže. Nekome ko radi za 1000 eura, to je puno. Ali onda opet imate države koje su jednako razvijene kao Hrvatska, imaju jednake makroekonomske pokazatelje, ti ljudi na ovim dužnostima imaju duplo ili tri puta veću plaću. Imate situaciju da je predsjednička mirovina u nekim državama koje nisu bogatije od Hrvatske mirovina 10.000 eura, što je smiješno, puno. Dakle, pitanje glasi šta je normalno. Ja ovaj posao nisam želio i nisam se za njega borio, za tu dužnost i čast da predstavljam Hrvatsku, ako treba i u Bijeloj kući ili u Matorovoj kući, sasvim sve jedno, ili u nekoj trećoj kući, da bih se na tome financijski podebljao. Posebno u 50 i nekoj godini